prezentiranja vlastite usluge, šta ti je bitnije? Prodati ili imati što bolju prezentaciju? Pozdrav, ja sam Borna Orišković i trener sam vještina pregovaranja. O prezentiranju vlastite usluge ću pričati iz vlastitog iskustva i što se meni pokazalo najuspješnije. Ne smatram da su ovo univerzalni savjeti kojih se trebamo držati. Dakle, ovo je nešto što je meni funkcioniralo u prodaji usluge pojedincima, vlasnicima manjih tvrtki, pa sve do najvećih domaćih i svjetskih kompanija. Prva stvar, stručnost ne garantira prodaju. To što si najveći stručnjak u svome području ti ne garantira da će najviše ljudi od tebe kupovati. Dakle, ovo je jedna od najvećih zabluda koje ljudi imaju. Što više edukacija imam iza sebe i što sam više stručniji, to će više ljudi kupovati od tebe. Pa ne nužno. Dakle, ne govorim ovdje da nije bitno jesi stručan ili ne. Dapače, izuzetno je bitno. Samo želim reći da je povijest pokazala da najuspješniji ljudi nisu bili nužno i najstručniji u svome području. Najbolji primjer toga je Nikola Tesla. Nikola Tesla i Thomas Edison. Dakle, svi smo čuli za njih dvojicu. Dakle, puno ljudi bi se složilo da je Nikola Tesla puno značajniji izumitelj od Edisona. Ali Edison bio puno bolji biznismen. Znao je puno bolje prodavati, znao je puno bolje prezentirati svoj izum. Imao je puno više asistenata koji su radili na patentu, od kojih je nekolicinu puta i on sebi uzeo zasluge za njihove patente. No dobro, da ne ulazim u detalje ovog puta, ovog dua. Dakle, Edison je bio puno bolji prezenter i prodavač, što ga je učinilo poznatijim svjetskim izumiteljem od Tesla. Dakle, sama stručnost kao takva ne garantira da ćeš prodati svoju uslugu. Bitniji je tvoj način komuniciranja s kupcima i uspostavljanja odnosa. Dakle, ljudi kupuju od ljudi, a radije kupujemo od nekoga ko nam se sviđa. Drugo, nemoj pretpostavljati što je dobro za kupca. Pitaj ga. Najveća greška koju ljudi rade je što prezentiraju svoju uslugu bez da su prvo provjerili što je kupcu bitno. Dakle, ukoliko krenem sa pretpostavkom što ja mislim da je tebi bitno kod korištenja moje usluge ili proizvoda, bez da sam s tobom provjerio, je kao da nutricionist krene pisati plan prehrane bez da pita uopće osobu želi li smanjiti ili povećati kilažu ili je li ima nekih bolesti ili restrikcije u prehrani. Samo napiše i kao nije bitno. Stoga pitanja koja sam kasnije u videima prije spominjao, poput što vas je zainteresiralo kod moje usluge ili kako bi željeli da vam moje usluge pomognu, su ključna u daljnjoj prezentaciji toga što radiš. Dakle, olakšaj sebi i kupcu i pričaj onome što je njemu bitno. Jer kada mi kao kupcu pričaš o onome što je meni bitno, moj interes raste. Ukoliko mi pričaš o onome što me se uopće ne tiče i nema veze s mojim konkretnim poslovanjem, nemam ni razloga kupiti od tebe. Treće, prezentacija nije jednosmjerna nego dvosmjerna komunikacija. Dakle, najčešće greške koje sam radio u prezentacijama je što sam samo pričao ja. Dakle, prezentacija vlastite usluge je međusobna komunikacija. Dakle, prezentiram ti ono što tebi treba. A kako bi to radio ispravno, potrebno mi je cijelo vrijeme provjeravati s tobom idemo li u dobrom smjeru. Daću ti primjer. Većina ljudi kada ih osoba pita, na primjer, čime se ti baviš, njihov odgovor uvijek bude isti. Dakle, bez obzira koja osoba ih pitala, uvijek je odgovor bavim se time i time, surađujem s kompanijama, tim i tim, na taj i taj način, itd. U slučaju kada mene osoba pita čime se bavim, moje protupitanje je u kojoj ste branši. Ili, ajde najprije mi recite čime se vi konkretno bavite kako bi na vašem konkretnom primjeru najlakše objasniti. I tu u većini slučajeva ona osoba odgovori. Ali ajmo reći da je osoba rekla prodaju nekretnina. Moj odgovor bi u tome slučaju bio, ok, konkretno u vašem slučaju što radim je učim agente kako ispregovarati da prodavač određene nekretnine oglasi u vašoj agenciji. Ili kako ispregovarati situacije kada osoba ima nerazumno visoku cijenu nekretnine i tako dalje. U tim situacijama ja ne objašnjam samo što radim, nego i automatski gradim interes. Dakle, gradim interes osobe za moje usluge. Najčešće dobijem onda još podpitanja ili nekih problemskih situacija u kojima, ok, Borna, kako bi ti na primjer reći ovo, imamo problema s ovim i tako dalje. I onda rješavanjem u tom razgovoru, ajmo reći, njihovog problema, pokazujem ujedno i svoju stručnost. Tako radim 3 stvari odjednom. Prezentiram svoju uslugu, gradim interes i pokazujem svoju stručnost na suptilan način. I nakon toga prodaja se sama dogodi.
Dakle, kod prezentacije želim da se potencijalni kupac što više poistovjeti s mojim primjerima. Kao da on već u tom slučaju, kao da se radi upravo o njemu. Upravo iz tog razloga je prezentacija vlastite usluge, dvosmjerna komunikacija, ne jednosmjerna. Ako prepoznaš da bi ovaj video mogao pomoći još nekome, podijeli ga s tom osobom. Hvala ti na pažnji i igraj se. Pozdrav!